Dobrodošli u novo izdanje Idea HR. Iza nas je vrlo dramatična i napeta politička noć po našem vremenu u Sjedinjenim Američkim Državama. Niz izbora na razinama gradova i saveznih država i poslao je snažnu poruku, čini mi se, cijeloj američkoj političkoj zajednici, ali i svjetskoj zajednici, otvorio niz pitanja koje će utjecati na politička zbivanja i u Sjedinjenim Američkim Državama u sljedeće, recimo to tako, 2 godine, ali i u cijelome svijetu. O onome što se ovaj utorak događalo u New Yorku, u Kaliforniji, u Virginiji, u New Jerseyu, razgovaramo sa političkim analitičarom Lukom Ignacom, kojeg njegov poslovni put i karijera vodi između SAD-a i Brisela, gdje se trenutno nalazi. Luka, dobar vam dan, dobrodošli na Ideje. Dobar dan i hvala puno na pozivu. Krenimo od New Yorka koji je ovaj utorak izabrao novog gradonačelnika. Tko je Zohran Mamdani i zašto je njegov izbor važan? Pa prije svega, ovo je signal jedne zapravo prilično drastične promjene u New Yorku i u gradu New Yorku nakon dugoročne jedne vladavine u principu tradicionalnih demokrata u New Yorku, demokrata koji su vezani uz kapital, biznis i financijska središta koja se nalaze, velikih banaka koja se nalaze u New Yorku. Mi imamo jedan veliki odmak od te tradicije. I mislim da je to u principu jedna velika poruka, odnosno najveći značaj pobjede Zorana Mamdamija. On je jedan novi igrač u demokratskoj politici, najmlađi novi gradonačelnik New Yorka u preko 100 godina. Što mislim da već samo po sebi šalje jednu veliku poruku demokratima koji se bore sa tom idejom godina njihovih kandidata od još prošlog izbornog ciklusa, a i bome i od onog prijašnjeg kada se Joe Biden prvi puta kandidirao, odnosno prvi puta pobjedio za predsjednika. Mamdani je zanimljiv jer je on u principu lokalni političar, on nema značajno političko iskustvo kao što to recimo ima Andrew Cuomo, njegov glavni suparnik. I on je netko koji je pokazao kako lijeva poruka, odnosno poruka jedne malo dalje ljevice u Americi može rezonirati, ali je pokazao gdje su joj granice. I mislim da to je ono gdje se mediji malo rijeđe fokusiraju. A Gdje to su je ta granice? činjenica. Upravo tako, ta granica, zato što se on mora moderirati. Ako se sjetimo na početku njegove kampanje ili generalno kao još lokalni političar, assemblyman, znači u njujorškom gradu New Yorku, on veoma često imao poruke koje su na neki način odstupale prilično daleko od tradicionalne američke demokratske politike, ali kako bi mobilizirao centar politički, kako bi na neki način uspio predobiti i financijske divove, ali i ljude koji tradicionalno bi glasali možda za ljude kao Andrew Cuomo, znači ljudi koji su prilično moderirani u svojim političkim stajalištima. On je pokazao da je spreman i voljan na neki način pomaknuti se prema tome centru. I to se može vidjeti i iz politika koje je zagovarao oko porezne politike specifično, gdje je prvo počelo s time da će se masovni porezi stavljati ljudima koji zarađuju velike količine ili korporacijama koje zarađuju velike količine novaca u državi New York, ali naravno onda u kontekstu komunikacija sa ostatkom demokratske stranke, ali isto tako korporacija samih po sebi, vidjelo se da on je spreman za nekakav kompromis i pokazuje tu jednu razinu uključivosti i želje pomaknuti se prema centru. Ali mislim da isto Još tako... nekoliko stvari samo odmah na početku oko njega samo da skiciramo. Dakle, on je Da. iz Ugande došao, međutim nije klasični migrant, odnosno nije klasična izbjeglica, kao što isto tako neki površno pokušavaju ga skicirati. Isto tako je važno reći da je on prvi muslimanski gradonačelnik New Yorka. Upravo tako je. Mislim da je to nešto što je rezoniralo sa velikom količinom ljudi koji su tom građanskom klasom njujorškom. New York je grad imigranata, oduvijek bio i dalje je, gdje većina ljudi koji rade pogotovo u uslužnim aktivnostima jesu ljudi koji su ili prva generacija imigranata ili su njihovi roditelji ili bake i djedovi to bili. Tako da on uspio iskoristiti svoju pozadinu koja nužno nije toliko
ne može se možda povezati sa trenutnim nekakvim mukama koje prolaze imigranti na južnoj granici Amerike, jer ipak on ima i tu poveznicu s Ugandom. Nedavno je čak i rekao da ima i zemlju u Ugandi, mislim da je rekao da je vrijedno oko 150 do 200 tisuća dolara. Znači, ipak dolazi iz jedne privilegirane srednje klase, ali obzirom na svoju pozadinu, obzirom na svoju poveznicu sa Ugandom kao imigrant, ali isto tako na svoju religiju, uspio je na neki način motivirati glasače koji tradicionalno možda uopće ne bi glasali. I mislim da je to simbolično ovdje. Mislim da prve izlazne, odnosno prvi neki brojevi koje možemo vidjeti da su ovi jedni od najveće izlaznosti u državi New York u zadnjih par desetljeća. Govorimo od 2 Mislim, milijuna ljudi. dvostruko veća izlaznost nego prije 4 godine, ako sam dobro Upravo tako, zapamtio. da. Prije 4 godine je bilo 1,2 milijuna, sada govorimo o 2 milijuna, 2,1 milijun. Tako da mislim da do kraja zbrajanja svih glasova da ćemo vrlo vjerojatno doći do tih, do dvostručenja tih brojeva, što je stvarno značajno. I mislim da je jedna jasna poruka koju su glasači poslali nekakvim, ne samo demokratima, ali generalno u interesu za lokalnu politiku, što ja mislim da je dobra poruka za Ameriku, ali isto tako i za svijet. To je Mamdani obećao Njujorčanima, čime ih je privukao? Pa mislim da prije svega ih je privukao sa svojom politikom oko stanovanja. New York je grad koji ima velike probleme vezane uz kontrolu cijena nekretnina i jednostavno u stvari ograničenog prostora u kojima ljudi mogu živjeti. I on kao netko koji i sam živi u jednostavnom stanu na neki način, možda nije tipični američki standard iz predgrađa, i on i sam je na neki način iskusio tu kako je teško doći do stana i kako je teško doći do stana koji je prihvatljive cijene. On zagovara u principu politiku kontrole cijena stanova i zagovaranja više građenja socijalnih stanova, što znači u principu stanova koji su podupirani dijelom od lokalnih novaca. I Kako to to ja mislim. financirati, odnosno koliko su to realna obećanja? Pa mislim da do određene razine su to realno obećanja, ali isto tako tu će trebati izrazito veliku potporu građevinskog sektora, i građevinski sektor tradicionalno ipak naginje prema desnici, više je surađivao sa centristima u demokratskoj stranci, i tu se dešava te jedna tenzija koju već sada možemo vidjeti koliko će on uspjeti zapravo biti uspješan kao gradonačelnik New Yorka. Nije ni sigurno zapravo koliko je on u stanju na neki način te politike progurati bez velike potpore i guvernera Amerike. Tako da s jedne Njujorka. strane postoji ta jedna tenzija koja će se morati razjasniti, ali i govori o tome da on će morati puno toga naučiti i o samom poslu kao sada budući gradonačelnik. Morat će pokazati da je spreman prihvatiti granice svoga novog mandata, ali mislim da je on netko koji je dovoljno ambiciozan da će gurati izvan tih margina i da će pokušavati gdje god to bude mogao. Kakav je uopće odnos Mamdamija i elite unutar demokratske stranke? To je isto zanimljivo. Nisu oni baš previše, ako smijem to tako reći, sretni s njim. Da, to je recimo jedan jako zanimljiv moment i mislim da je to sve stvar tempiranja, na način na koji se gledalo kako će njegova kampanja završiti. Ono što smo mogli vidjeti je u principu da nismo imali veliku količinu demokrata koja je stala iza Mamdamija odmah u startu. Tu se malo počelo, ta količina ljudi se počela povećavati sad pred kraj izbora, kada je postalo jasnije da će on izgleda stvarno pobijediti, kao što je pobjedio. Ali recimo u nedavnom panelu u kojem je Hillary Clinton bila pitana upravo o politici Zorana Mamdamija i za koga bi ona glasala da sada može glasati, ona nije tu jednoglasno recimo rekla da bi ona njega poduprijela. Isto tako smo mogli vidjeti da Chuck Schumer, koji je jedna od glavnih osoba na federalnoj razini kao senator iz New Yorka, netko koji ima izrazito dugu povijest vladavine i biti u vrhu demokratske stranke, ni on nije jasno se izjasnio po pitanju Zorana Mamdamija. On je rekao da naravno on je demokratski izabran kandidat, ali
da s nekim stvarima se ne slaže po pitanju njega, ali da taj razgovor se nastavlja. Isto tako Pete Buttigieg, netko koji je kao bivši gradonačelnik u državi Indijani često zagovarao važnost podupiranja lokalnih lidera. On je isto tako nije jasno izašao i poduprio Zorana Mamdamija. Tako da Možemo li to postoji očito tumačiti neka tenzija. kao da demokrati vjeruju onom narativu koji Trump gura u javni prostor i republikanci, a to je da Mamdani vodi demokrate prema nekakvom socijalizmu? Je li to etiketa koje se oni boje i koja ih onda paralizira u situaciji u kojoj moraju sami sebe redefinirati žele li 2026. nešto postići? Pa, mislim da su demokrati svjesni toga da New York nije ostatak Amerike. Margina pobjede koju možemo vidjeti, koju Mamdani ima u New Yorku, ona je velika i tu očito da postoji jedna velika potpora za ideje koje on gura, ali isto tako mislim da je bitno gledati na koji način se takve ideje razvijaju u predgrađima, u ruralnoj Americi, i mislim da su tu demokrati najviše zabrinuti, jer je jako lako politike koje Mamdani zagovara na njih zalijepiti tu naljepnicu radikalnosti, kao što to Trump i radi, i tu se onda politizira i tu dolazi do onda u principu do tog kleša između dvije strane. I mislim da ovo je bio na neki način test balon od strane demokrata, vidjeti do koje razine takve ideje se mogu gurati izvan samog New Yorka i u ostatku Amerike, koja na kraju dana odlučuje o tome ko će biti predsjednik Amerike. New York nije. Koji je zaključak tog testa? Pa mislim da je zaključak testa da ćemo vidjeti ipak, iz moje analize, da ćemo ipak vidjeti jednu demokratsku politiku koja će više naginjati, biti eksplicitnija prema ljevim politikama. Barem u ovom periodu prema sljedećim izborima koji su, znači, za godinu dana, znači midterms odnosno 2 godine, midterm elections, koji će onda odlučiti kontrolu kongresa. Još Tako da jedna mislim zanimljiva... da... Aha, recite. Ne, slobodno. Zanimljiv je i moment Donalda Trumpa i Mamdamijevog glavnog protivnika Koma. Komo je, dakle, također htio biti demokratski kandidat, nakon toga je krenuo samostalno, bez obzira što je opterećen ozbiljnim kontroverzama, upleo se Trump i njih dvojice su de facto zajedno zazivali republikance da glasaju za Koma umjesto za formalnog republikanskog kandidata na ovim izborima u New Yorku. Da, mislim da je to u principu bilo jedno najčudniji dio cijelih ovih izbora, kada Andrew Cuomo, koji je bio prilično velika opozicija Donaldu Trumpu za vrijeme njegovog prvog mandata, odlučuje na neki način suptilno, a i ne toliko suptilno prihvatiti potporu Trumpa u tih zadnjih 24 sata izborne utrke. Mislim da je tu stvar primarno toga što Cuomo na neki način želi biti u vlasti. On je netko ko ne želi odustati od statusa i moći koje on ima kao guverner New Yorka. I shvatio je da na neki način ta suradnja, možda čak koja bi bila isključivo na ovoj razini sa Trumpom, mu može pomoći, ali na kraju ono što se ispostavilo da to nije na neki način imalo veliku razliku u izbornim rezultatima, i možda čak kada vidimo zadnje brojeve, kada se poslože, možda možemo čak i reći da mu to nije, da mu je to i odmoglo na neki način, jer je odvuklo i ono malo demokrata koji su bili između Mamdamija i njega više prema Mamdamijevoj strani. S druge strane, Donald Trump prijeti New Yorku, odnosno prijetio je prije samih izbora u slučaju da izaberu Mamdamija za gradonačelnika osvetom. Mi smo vidjeli i u Trumpovom odnosu prema dužnosnicima FBI-a, prema javnim tužiteljima, da je on doista spreman osjećivati se. Može li i što napraviti Trump New Yorku sada? Pa mislim da možemo očekivati da će New York postati mjesto gdje će Trump testirati granice svog predsjedništva i da će tu biti izrazito puno sudskih bitaka oko toga vezano koja federalna sredstva i na koji način će se davati New Yorku. To smo već mogli vidjeti u predizbornoj kampanji, da se prijetilo s time, ali mislim da na generalnoj razini federalna potpora za nekakve velike infrastrukturalne projekte, metro je bio, nove linije metroa koje su bile najavljivane već dugo vremena, tuneli koji su trebali biti izgrađivani. Mislim da će se tu lomit koplja i da ćemo moći vidjeti da Trump ima tu moć na neki način
uskratiti sredstva, do koje razine će sudovi to uspjeti spriječiti, ja mislim da je u trenutnoj konstelaciji u Americi upitno, ali da s jedne strane da će puno veći fokus biti na gradonačelniku New Yorka, iako je to začuđujuće reći obzirom da je prethodni gradonačelnik imao jednu od najvećih afera na lokalnoj razini koja se mogla desiti, odnosno koja se desila u zadnjih par desetljeća u New Yorku. Mislim da možemo očekivati puno veći medijski fokus, a i generalno to i Trump želi vidjeti, zato što na neki način odvraća od svih drugih problema s kojima se njegova administracija nosi. Koliko je sada nakon ovog rezultata pozicija unutar demokratskog političkog spektra, odnosno spektra demokratske stranke i njegovih saveznika promijenjena, što ova pobjeda znači za Cortez, što znači za Sandersa i njegove sljedbenike? Pa definitivno možemo reći da su ovi izbori na neki način bili lakmus test za raspoloženje birača u SAD-u. I mislim da ćemo vidjeti kroz sljedećih par tjedana da će puno aktera kao što su Cortez i kao što je Sanders izaći van i reći evo mi ipak moramo se okrenuti više prema lijevim politikama. Očito je to izborna poruka koja odgovara. Ali mislim da isto tako, kao što je to i prethodni predsjednik Obama rekao, da treba biti sretan da postoji nekakav svjetlo na kraju tunela, ali da je ovo tek nekakav početak bitke i da ne treba gledati na ovo kao kraj svih trudova koji su demokrati ulagali. Mislim da to s jedne strane govori da postoji svjesnost toga da ovo je veliki korak, ovo je korak na neki način za veću kontrolu za povratak demokrata koji se može desiti kroz sljedećih par godina na svim razinama vlasti, ali isto tako treba uzeti u obzir da ovi izbori jesu tradicionalno pokazatelj toga koliko su Amerikanci ti izbori, znači godinu dana nakon što su predsjednički, koliko su Amerikanci zadovoljni ili nezadovoljni s aktualnom administracijom, ali tek je godinu dana prošlo, dug je period ispred nas i mislim da Trump može još jako puno stvari napraviti koje možda promijene raspoloženje birača i isto tako ovisi na kog će demokrati izabrati na kraju dana kao svoje vodstvo. Ta bitka između različitih frakcija u demokratskoj stranci mislim da nije nestala i to možemo vidjeti iz nekako intenzivirajuće kampanje u medijima između potencijalnih kandidata za predsjednika. Gavin Newsom, guverner Kalifornije, koji dalje sada, znači nakon što je prošla rezolucija 50, gdje će se manje više, znači gotovo je sigurno da će se distrikti Kalifornije mijenjati kako bi demokrati dobili više mjesta u zastupničkom domu. S druge strane Kamala Harris, koja i dalje vjeruje da ona ima sve što je potrebno da bi pobjedila na sljedećim predsjedničkim izborima, da je pokazala to u prošlima, ali da jednostavno nije imala dovoljno vremena na neki način za pobijediti. I onda ostali kandidati kao što je Pete Buttigieg, netko ko pokazuje izrazito velik trenutnu potporu među biračima, ali na kraju dana je prilično centristički raspoložen kao kandidat i onda možemo tako dalje nastaviti. Znači tu postoji jedna očito veoma jasna bitka između svih tih kandidata i na neki način bit će zanimljivo ko od njih počinje sada mijenjati svoju retoriku prema kao što idemo bliže prema midtermsima gdje će se odlučivati kontrola zastupničkog doma, ali i senata u Americi, tako da puno toga još ispred nas. Kad smo već Newsoma spomenuli, krenimo onda sada od Kalifornije. Dakle, građani Kalifornije su jučer, u utorak, dali zeleno svjetlo ideji da se prekroje izborni okruzi kako bi u konačnici demokrati osvojili više mjesta u Kongresu. Sve to skupa je odgovor na potez identičan tome koji su republikanci povukli u Teksasu, ali Trump poziva da se to napravi diljem Amerike. Što nam to govori o demokraciji u kojoj se dakle sada već potpuno jasno kao politička platforma koja se predstavlja biračima koristi gerrymandering, odnosno prekrajanje izbornih okruga?
Pa mislim da je to značajno jer očito postaje jasno da izborni ishodi u SAD-u nisu samo više o ideologiji kandidata, nisu samo više o stanju ekonomiji, ali su i već na neki način o institucionalnim strukturama s kojima se biranje tih kandidata može ili olakšati ili otežati. I tu u principu govorimo o tim marginama i rezoniranju politike koji su na neki način dovele do toga da se pravila igre i tko ih kroji na koji način značajno moderiraju. Postoji puno veća tolerancija ne samo glasača kao takvih, ali i medija i generalno političkih struktura prihvatiti to kao jedan od alata u političkoj igri. Mislim da tu će biti prilično zanimljivo vidjeti koliko će rezultati ovog procesa u Kaliforniji imati utjecaj na slične momente, na slične prijedloge koji se dešavaju u ostatku Amerike. Značajno je da ukoliko stvarno demokrati uspiju dobiti još 5 mjesta u zastupničkom domu, gotovo je sigurno da možemo očekivati da će demokrati barem preuzeti zastupnički dom, senat je malo ipak teži po tom pitanju, ali do koje razine ćemo onda vidjeti da će se to početi dešavati ne samo u demokratskim, ali i u republikanskim, odnosno državama koje kontroliraju republikanci. Tako da mislim da je ovo početak jednog zanimljivog ciklusa, a to je mijenjanje pravila igre i do koje razine će sudovi to nastaviti dopuštati. Je li to ipak u konačnici kad ogolimo zapravo početak ili nastavak urušavanja demokratskih standarda? Proces urušavanja je počeo s prvim potezima Donalda Trumpa nakon osvajanja vlasti, ali ili ovo neka nova faza? Pa mislim da teško je reći. Mislim da je zabrinjavajuće vidjeti da se redistriktiranje daje odlučeno od strane, na neki način kao što Newsom kaže, od strane glasača samih, ali primarno to je odlučeno od strane vladajuće većine u Kaliforniji, isto tako i u Teksasu. Tako da mislim da je zabrinjavajuće da se takve odluke donose na političkoj razini, a ne na birokratskoj, odnosno na institucionalnoj razini. Ali tu mislim da ovisit će o tome na koji način će sudovi reagirati na cijelu ovu priču. Za sada problem, sudovi su dopustili da se ovakve stvari dešavaju, ali mislim da obzirom na količinu problema s kojima je suočen Ustavni sud u Americi, da možda još jednostavno nije došlo od vremena da se odnosno da se suoči sa ovakvim pitanjima i da će to biti jedno od krucijalnih pitanja, ali da, ukoliko se ovakve stvari počnu dešavati u svim saveznim državama, ne samo u svim, ako se počne ovakav movement na neki način širiti Amerikom, mislim da stvarno govorimo o jednom zabrinjavajućem trendu, a to je da volja birača će biti krojena ovisno o tome kako političke elite žele na neki način žele se igrati sa tim granicama i sa ideologijama i sa načinom na koji se odluke donose. Zamolit ću vas da prokomentiramo samo ukratko još dva rezultata ovog izbornog utorka. Dakle, demokrati su obranili New Jersey, dobili su novu guvernerku jer je bilo ograničenje termina za dosadašnjeg njihovog guvernera, a preoteli su i Virginiju, također demokratkinja postaje guvernerka. Apsolutno, poruka Washingtonu da birači traže balans. Ovo je gotovo jedna sada povijesna pravilnost koja postoji u Virginiji, a to je da Virginija rijetko kad bira istu stranku kao što je u Bijeloj kući. Tako da mislim da generalno gledajući ovo je da Trumpova administracija treba biti zabrinuta po tom pitanju jer nisu uspjeli promijeniti taj trend, iako on vrlo često kaže da su te margine uvijek na njegovoj strani. Ono što je zanimljivo kod New Jersey, ja mislim da je on puno zanimljiviji, a to je jer je formalno demokratska država, ali vrlo često zna kažnjavati vlastitu stranku ako birači osjete nezadovoljstvo. I mislim da to nezadovoljstvo koje se
još uvijek vodilo od strane Joea Bidena zadnjih par mjeseci prije nego što on odlučio prepustiti Harris da počne voditi utrku, je i dalje prisutno ta nekako manjak leadershipa, manjak ambicije, manjak načina na koji će se efektivno boriti protiv trudova, odnosno protiv politika Trumpa. Mislim da se on i dalje osjeti, pogotovo u medijskom narativu u Americi, ali izgleda da glasači se ne slažu s time, obzirom na, na, na to što se noćas desilo i na činjenicu da su demokrati uspjeli dobiti kontrolu i u New Jerseyu. Tako da definitivno mislim da je veoma jasna poruka Trumpu da mora početi malo aktivnije razmišljati o tome na koji način će midtermsi utjecati na na budućnost njegovog predsjedništva. Mislite li da će zaoštriti igru ili bi možda mogao ublažiti pristup? Mislim da možemo očekivati zaoštrenu igru. Mislim da Ali Trump koliko još nije. može zaoštriti, odnosno što još može napraviti? Pa mislim da Trump nije tip osobe koji kada treba donositi odluke, velike odluke, da on ne donosi odluke po pitanju, da ih on donosi iz strasti i iz možda nekakve ljutnje oko rezultata s kojima je suočen. I mislim da vrlo vjerojatno možemo očekivati intenziviranje politike prema imigrantima, pogotovo u državama koje su sada pokazale jasni izbor prema demokratima, New York, Virginia, New Jersey. Mislim da možemo očekivati da će tu biti puno jača federalna prisutnost ICE-a, znači agencije koja upravo se bori protiv ilegalnih imigranata, na neki način ih je bila hvatala zadnjih par mjeseci, odnosno kad je Trump preuzeo vlasti i stavljala u različite institucije prije nego što su deportirani. Mislim da je to jedna od velikih stvari na koje moramo obratiti pažnju, ali isto tako upotreba nacionalne garde i vojske u Americi. Mislim da će to biti kritičan trenutak i da tu možemo očekivati jako puno toga, jer ukoliko stvarno počnemo vidjeti da će garda biti u svim demokratskim saveznim državama, a na neki način to je ono što bi Trump, ja mislim, najviše htio. Tu onda govorimo o jednom stvarno stravičnom prizoru u Americi, a to je apsolutna politizacija vojske i apsolutna politizacija načina na koji se odnosi prema političkim oponentima. Rano je to još reći, ali ja mislim da sve ovisi o tome koliko će Trump i ukoliko Trump dođe do trenutka očaja na neki način, gdje je on paraliziran ili sa stranom potencijalne kontrole kongresa od demokrata, promjene volje sudova ili masovnih protesta koji se dešavaju na ulicama. Tako da mislim da je puno faktora, ali prerano je o tome još pričati. Mislim da je Trump i dalje u jednom jako ugodnom raspoloženju i poziciji. Efektivno ne postoji zastupnički dom trenutno i Trump vlada bez nekakvih velikih kontrola nad svojim odlukama i govorimo američka vlada je zatvorena već mjesecima, a niti u jednom trenutku nije Trump na neki način osjetio bol u načinu na koji se ljudi izražavaju prema njegovim politikama, koliko bi to recimo osjetio bilo koji drugi predsjednik prije. Tako da mislim da ipak postoji ipak mislim da ima jedan buffer oko sebe koji mu pomaže. Kad ste već spomenuli paralizu kongresa, dakle i formalno je sad već tjednima paralizirana i savezna administracija zbog nedonošenja proračunskih odluka. Kako bi se to moglo rasplesti i hoće li ovi izbori u utorak utjecati na rasplet toga i je li Trump na kraju uspio iskoristiti tu situaciju za sebe, optužujući demokrate za paralizu savezne administracije, koja doslovno znači da neke službe uopće ne rade ili rade u smanjenom opsegu, ili mu se to sve skupa vraća u lice? Mislim da trenutno nije jasno ko dobiva ovu utrku. Što isto tako je, ja mislim, jedan veoma jasan
znak obje strane. Unutarnje ankete koje su nedavno republikanci podijelili govore o tome da i demokrati su njihove ankete naravno, ali govore o tome da glasači primarno krive demokrate po pitanju ove paralize vlasti u Americi. Mislim da je omjer negdje 40% i 38% s ostatkom neodlučenih. Ali generalno gledajući, ono postoji, mislim da se frustracija rađa, a frustracija s time dolazi jer ljudi shvaćaju koliko je zapravo sustav paraliziran. Jučer je ministar prometa Amerike ili prekjučer napomenuo da možda dođe do zatvaranja američkog zračnog prostora. Naravno, to je isto tako politička poruka, ali govorimo o tome da se u zadnjih par tjedana konstantno američki aerodromi zatvaraju zbog nedostatka radne snage, upravo zbog toga što ljudi nisu plaćeni jer vlada ne funkcionira. Tako da mislim da što duže se ovaj proces bude razvijao, da će biti teže i jednoj i drugoj strani na neki način sjest, ne naći kompromis ili barem ne naći privremeni kompromis, a to je taj continuing resolution da bi se nastavila financirati vlada barem u sljedećih par tjedana dok oni nastave pregovarati. Trump je pokušao iskoristiti i takozvane markice za hranu, odnosno sustav pomoći o kojem ovise milijuni Amerikanaca. Zaustavio ga je tvrdeći da ga ne može nastaviti financirati zbog te blokade. Međutim, sud u ovom trenutku mu je naredio da mora nastaviti financirati. Čini mi se da je to isto bilo oružje koje se nadao upotrijebiti protiv demokrata, ali mu je sada izbijeno iz ruku barem na neko vrijeme. Pa izgleda, iako je on noćas isto tako rekao da on možda neće pratiti odluku suda u ovom slučaju na Truth Socialu, njegova glasnogovornica je izjavila da naravno da će oni pratiti odluke sudova, ali da će vrlo vjerojatno trebati dugo vremena da bi se taj novac redistribuirao onima kojima je to najviše potrebno. Tako da ponovno, to je jedna politička igra i Trump testira do koje razine on može zapravo biti predsjednik bez nekakvih bez granica, što bi se reklo, ali generalno gledajući mislim da on još uvijek nije počeo gubiti ovu igru. Mislim da demokrati će biti na kraju ti koji će sjesti za stol i koji će htjeti, pogotovo što se približimo i Thanksgivingu, odnosno Danu zahvalnosti u Americi i Božiću, i božićnim praznicima, da će oni biti ti koji će sjesti za stol i probati naći neki kompromis, primarno zato što svi ti ljudi će i dalje biti neplaćeni. Mi govorimo o prometno najvažnijem dijelu godine u Americi, gdje ukoliko nastavi se ovakva paralize u zračnom prometu, paralize u kontrolama koje su moguće zbog vladinih zaposlenika, mislim da ipak će oni pokazati se ti kao neki koji su spremni razgovarati, ali ono što sam isto tako htio napomenuti, da možemo vidjeti već sada nekakve glasove u tradicionalnom Trumpovim pristašama koji već nagovješuju o tome da se treba promijeniti način na koji se ova kriza u vladi razrješava. Marjorie Taylor Greene, koja je kongresmenka, koja je veoma iz tog MAGA kampa, već par tjedana je na medijskoj turi gdje ona govori o tome kako mi moramo sjesti zajedno s demokratima i mi moramo naći način kako ćemo se izvaditi iz ove krize, i na neki način kritizira predsjednika kojem je ona bila najveći pristaša pa dobrih zadnjih 10 godina i jedan od prvih njegovih pristaša, i to izrazito nervira Trumpa koji isto tako je privatno, i postoje medijski natpisi govore da privatno je već izrazio da njemu nije jasno šta s njom nije u redu. Tako da očito da postoji frustracija koja se dešava i od strane unutar samog Trumpovog kampa, koja počinje lagano izlaziti van, a sad ćemo vidjeti do koje razine to zapravo uspije promijeniti njegovo mišljenje. Ja mislim da će se sve na kraju dovesti do toga do koje razine će demokrati biti voljni pustiti Trumpu određene pobjede. Gospodine Ignac, puno vam hvala na ovoj analizi. Hvala vam. A hvala i vama, dragi gledatelji, što ste bili s nama. Pretplatite se na Ideje, tako ćete bez problema pronaći sve naše nove epizode.